Osnaženi liberali grada Bjelovara na nedjeljnim izborima za gradske mjesne odbore testiraju svoju političku snagu. Jaki smo osnaženim mladim perspektivnim ljudima i nudimo građanima pravi put, čulo se s tribina HSLS-a na kojoj je bjelovarskim liberalima podršku dao i čelnik stranke Darinko Kosor. I dok smo prije 5 mjeseci izbijali svoje redove, kada su nam mnogi prognozirali političku propast, danas smo jači nego ikada, čulo se na tribini HSLS-a. Mi smo večeras upravo ovim skupom, gdje se okupilo oko 170 ljudi, članova HSLS-a, želimo pokazati građanima da HSLS i dalje postoji i ne samo to da je HSLS snažan i da će HSLS ostvariti jedan jako dobar rezultat na predstojećim izborima za mjesne odbore. HSLS na izbore za mjesne odbore prvi put izlazi samostalno u posljednjih 20 godina. Svjesni činjenice kako je građanima dosta i lijevih i desnih. Želimo ponuditi ljudima alternativu, želimo ponuditi ljudima treću opciju, želimo im ponuditi nove, mlade ideje, snage, nova lica. Mi želimo ponuditi nešto novo. Nudimo hrabrost, odlučnost i odvažnost, nudimo strpljenje i nudimo mogućnost tihe integracije onih ljudi koji su nezadovoljni. A trenutno u Hrvatskoj najveća vojska je vojska nezadovoljnih ljudi. Kao što sam prije 4 mjeseca vjerovao u veliki obnovljeni ogranak grada Bjelovara, tako danas vjerujem u odličan rezultat na izborima za mjesne odbore. A HSLS će, kako kaže njegov čelni čovjek, i na sve daljnje izbore izlaziti samostalno. Mi nećemo više biti stranka, onako kakva smo bili, nažalost, zadnjih 6-7 godina, koja će se skrivati iza bilo koje druge političke opcije. A je li to pravi put, kako kažu, pokazat će.